U subotu se svečano otvara 68. izdanje Pulskog filmskog festivala. Čelni ljudi javne ustanove Pula Film Festival, grada Pule i jednog od partnera Arena Hospitality Grupe predstavili su bogat program festivala. Njega je na konferenciji za medije u hotelu Park Plaza Histrija predstavila ravnateljica javne ustanove Pula Film Festival Gordana Restović, koja je istaknula da će se festival održati na 15 lokacija, od kojih su 4 rezervirane za filmski program s više od 90 projekcija, od filmova u konkurenciji tu je 6 hrvatskih i 10 međunarodnih uradaka. Samo svečano otvaranje započinje 21:30 u subotu. Svečanu pjesmu će pjevati Mijane Govetić, a voditelj programa će biti Tarik Filipović. Imaćemo još jednu glazbenu točku, a završetak će izvesti plesnu točku Hrvatski balet iz HNK Rijeka. Festivalsko vijeće je dalo težinu na zatvaranju sa namjerom da kroz nekoliko godina to postane jedna vrsta malog hrvatskog Oskara. Dakle, to je nešto čemu težimo. Pa će ove godine i zatvaranje imati težinu, drukčiji program i tu ćemo dati jedan novi pečat kakav on u budućnosti treba biti. Pulskom gradonačelniku Filipu Zoričiću biti će to prvi veliki događaj od kako je na čelu grada, naglasivši važnost festivala za Pulu i njen kulturni život. Rekao bih da smo mi grad filma i da ovakav festival koji ima naziv Pulski, pridjev Pulski, je znakovit i značajan jer je on zapravo naš festival. A zašto je to važno? Zato što je on svjetski, ima karakter međunarodnog, ima karakter nacionalnog. I naravno da su svi ti partneri važni, to je ta tema, ali on je pulski, uvijek će biti pulski. Dakle, ljudi žive za taj događaj koji je po meni, što se tiče grada Pule, najvažniji događaj u godini, uz ostale mnoge događaje, jer smo mi na svjetskoj pozornici. S obzirom na povoljnu epidemiološku sliku Istre, na festivalu se, obzirom da su filmovi titlovani, očekuju i strani gosti, kojih je ove godine puno više. Vjerujem da će i ove godine to biti jedan lijepi program koji će, evo, 92 filma, stvarno ono, impozantna brojka, jedan lijepi program koji će ne samo domaći već i gosti popratiti i imati priliku pogledati film pod zvijezdama na najvećem ekranu i doživjeti nešto posebno, jer mislim da je to ipak rijetkost pogledati film u našoj areni naspram bilo gdje i drugdje. One of the beauties of Pula is the combination of the culture and the resort. Jedna od ljepših strana Pula je kombinacija kulture i mjesta za odmor u prirodi. A jedan od glavnih kulturnih događaja je Pula Film Festival, koji ima dugu tradiciju. Jako smo sretni što možemo doprinijeti ovom sjajnom festivalu i smatram da je on odličan kulturni dodatak za cijelu zajednicu, kao i za sve naše goste. Mi ćemo s naše strane učiniti sve da se Pula Film Festival nastavi održavati. Festival će se odvijati pod uobičajenim epidemiološkim mjerama bez COVID putovnica i negativnih testova. Mjere su takve da arena ima 1500 posjetitelja, u arenu se ulazi s maskom, dolazi se do mjesta, sjedne se, maska se može skinuti i nakon toga pri izlasku u gužvi, koje ćemo pokušati smanjiti, ponovo stavite masku. Uzimat ćemo vaše podatke na diktafon kao inače. U areni će biti otvoreno 6 mjesta za ulaz i izlaz, dezinficirat ćemo ruke. Dakle, to je ono što će biti... Temperatura će se mjeriti samo u zatvorenim prostorima, a u areni ne. Svi festivalski programi osim filmske projekcije u areni su besplatni, a cijena ulaznice za jednu večer u areni je 25 kuna, za umirovljenike 10 kuna, studente 15 kuna, tjedna ulaznica je 150 kuna, a obiteljska 50 kuna. U prodaju kreću u subotu, a mogu se kupiti na infopunktu na Đardinima, a već sada možete ih kupiti online na web stranicama Pula Film Festivala. Najavljeni su i popratni programi koji započinju u galeriji Skuca sutra u 21 sat izložbom Marija Crnobori osluškujući dah publike, te u petak u kinu Vali s početkom u 19:30 otvorit će se izložba Tošo Dabac, barokni kadar Marije Crnobori,
nakon koje će uslijediti predstavljanje knjige Vremeplov 5, posvećene glumicama rođenim na području Pule, Lauri Antonelli, Mariji Crnobori i Alidi Vali, te projekcija filma Barok u Hrvatskoj Oktavijana Miletića.